Pjesma koju smo pjevali zove se Livade pod jasenom. U jednoj curici koju imam Katija i onda je došao jedan dječak koji je htio dati jabuku i htio joj je zaprositi. U Slavoniji inače tako prose mlade cure. Ali ona je rekla da neće zato što već ima dragoga. Znači, hoćete li nekom biti cura? To se gleda po osobinama. Možda je neko lijepi i nije dobar. Možda neko nije lijepi i dobar je.